Božićni i novogodišnji blagdani tradicionalno osim na veselje i uživanje pozivaju i na povećan oprez. Ove godine, prije podne i popodne, to jest dnevni dio 31. prosinca, kazali su iz Dubrovačke hitne pomoći, protekao je relativno mirno. Iako je za blagdan uvijek povećan opseg posla, jedina smo služba uz hitni prijem koja radi, tako da svi pacijenti dolaze nama, a inače u božićno vrijeme ljudi su skloni malo pretjerivanju, jelu, piću, tako da onda malo češće dolaze kod nas nego inače. Hitnu pomoć obišli su na Silvestrovo i župan Dubrovačko-neretvanski te dubrovački gradonačelnik, nakon čega su posjetili djelatnike opće bolnice Dubrovnik, na čiji rad su se osvrnuli. Mi smo kao županija osnivači opće bolnice i svih drugih zdravstvenih ustanova. Zadovoljni smo načinom na koji naši liječnici i medicinske sestre pružaju usluge našim sugrađanima. Naravno, nismo zadovoljni činjenicom da se iz sredstava koja se ubiru za zdravstvo premalo odvaja za funkcioniranje bolnica, pa i opće bolnice Dubrovnik. Mi kao osnivači uspijevamo držati uredno, da tako kažem, svojim potporama sve druge ustanove koje su u zdravstvu, dakle i Zavod za hitnu medicinu, Zavod za javno zdravstvo, domovi zdravlja. Dakle, ono ljekar. Što je bitno za istaknuti je sigurno činjenica da oni koji koriste opću bolnicu Dubrovnik su većim dijelom, odnosno najvećim dijelom građani grada Dubrovnika. I zato grad Dubrovnik ne može stati sa strane i ne pomagati općoj bolnici Dubrovnik. Odlučili smo se pomagati i to radimo evo već par godina, odnosno od početka mandata, brojnim donacijama. Nastavit ćemo to i u 2020. godini. Suradnjom sa županijom kao osnivačem, ali i gradom, zadovoljan je ravnatelj bolnice, kojeg, kako kaže, tradicionalni posjeti jako vesele. Koristim priliku da se našem domaćinu i vlasniku bolnice, gospodinu Nikolu Dobrosaviću, našem županu zahvalim, koji zaista svake godine, i našem gradonačelniku Matu Frankoviću, koji zaista svake godine na jedan lijep i primjeren način obiđu hitne službe i cijelog grada, županije, pa time i opće bolnice Dubrovnik. Ljudima je važno da zaista da imaju jedan oslonac i jednu potporu od lokalne zajednice. Osim bolnice i hitne pomoći, Dobrosavić i Franković obišli su i HGSS, Crveni križ, vatrogasce, policiju, službu 112 i kapetaniju.